Nakon javnih istupa Mata Frankovića i Olega Butkovića po pitanju Lapadske obale oglasili se iz tvrtke Franja Pašalića. Evo kako je pozive za razumijevanje i apele na Upravni sud u Splitu okarakterizirao pravni zastupnik Marine Frapa. I dakle, takve izjave mogu tumačiti samo kao pritisak na pravosudna tijela, odnosno na sudbenu vlast. Godinama najavljivani projekt azila za životinje još se ne nazire. Na njemu se redovito skupljaju politički poeni, a državni tajnik u Ministarstvu poljoprivrede u Saboru je istaknuo kako to ministarstvo azil ne planira financirati. Nakon odgode letova, britanska vlada donijela je odluku i o produljenju lockdowna. Osim Britanaca koji se izgledno neće tako brzo vratiti, pojedine predizborno najavljivane avionske linije ove sezone ipak neće sletjeti u Dubrovačku zračnu luku. Povodom obilježavanja 100. rođendana nogometnog kluba Slaven Gruda u tijeku prijateljska utakmica slavljenika i splitskog Hajduka. Javljamo se uživo u Dnevnik s legendama Slavena i Hajduka. Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Pratite središnju informativnu emisiju Dnevnik koju otvaramo sportskim minutama. Na Grudi je u 17 sati počela nogometna utakmica između Slavena i Hajduka. Kolega Davor Lopin prati utakmicu od početka, a u društvu je nogometnih legendi stogodišnjaka s Grude. Davore, reci mi, kakva je atmosfera i tko su tvoji gosti? Lijep pozdrav, Marija, tebi svim gledateljima Dubrovačke televizije koji su, vjerujem, gledali prvo poluvrijeme uživo u programu Dubrovačke televizije. Na Grudi je fantastična atmosfera, nećemo govoriti o broju gledatelja, ali evo, iznad svih očekivanja što se tiče i domaćina i gostiju. Sa mnom su potpredsjednik i predsjednik ovog kluba kojem ću dati prednost. Iznad svih očekivanja, ponos, sigurno i emocije, kao i prije par dana na svečanoj sjednici. Tako, dugo smo čekali ovaj dan, pripremali smo se sigurno na pola godine za ovo. Vidite sami po terenu, po uvjetima okolo. Evo, sam Hajduk kaže da je travnjak i okolo sve unutra srčanice stvarno na velikom nivou. Vjerojatno kažu i određeni igrači da je na prvoligaškom nivou travnjak. To je trud svih ljudi nas oko kluba i za ovim se putem stvarno zahvaljujem toj grupi od 50, 60, 70 ljudi koji su zadnjih mjesec dana, a vjerujte mi, ostavljali svoj posao da bi ovdje došli se potrudi da ovo sve izgleda super. Tako da, evo, stvarno sam ponosan. Da, baš su kamere Dubrovačke televizije upravo snimale pripreme terena i sve oko njega, također i svečanu sjednicu na kojem su bili mnogobrojni klubovi naše županije, ali i oni izvani. Pa tako je, bilo je stvarno dosta klubova i to me jako ponosi, baš sam ponosan na to jer onaj, to je dokaz isto da značimo nešto, da smo ipak mali klub velike povijesti. To je sigurno jedan znak. Hvala puno i sretno dalje. Hvala. A sa mnom je potpredsjednik kluba, kako sam i najavio. Ovo nije sve što se tiče proslave 100 godina Slavena Zrude. Više će nam otkriti potpredsjednik što se to sprema do kraja godine. Ovo je bio predsjednik kluba. Mi se radi jedan dokumentarni film koji će prikazati povijest našeg kluba. Iznimno smo ponosni na naše starije generacije koje su još uvijek s nama, koji su pristali biti dio toga i dava nam veliki izazov jer smo snimili jedno 11 sati materijala kako bi mogli izabrati nešto što treba stanuti u 40-45 minuta. Koji će to tek biti izazov, ali osim toga je spremna i knjiga, ako se ne varam. Knjiga nije još spremna do kraja, ali bit će i nadamo se da ćemo do kraja godine imati jednu izložbu sa svim materijalima Slavena koji su skupljali naše generacije i promociju knjige. Hvala. Hvala vama. Još bih na kraju staknuo, evo, gotovo prvo poluvrijeme, za one koji nisu gledali prvo poluvrijeme na Dubrovačkoj televiziji, Slaven Hajduk, rezultat je 0-1, pogodak je postigao Stipe Bijuk u 36. minuti utakmice. Više o statističkim podacima Slavena Zrude donosimo za 20 minuta, svakako ostanite s nama.
Hvala Davore tebi i tvojim gostima, a mi nastavljamo pratiti situaciju s Lapadskom obalom. Naime, nakon što su ministar Oleg Butković i gradonačelnik Mato Franković pozvali Franja Pašalića na razumijevanje, danas je pred kamere Dubrovačke televizije stao i pravni zastupnik tvrtke Laguna Trade. Kaže, apeli koje upućuju Franković i Butković pokušaj su utjecaja na pravosudna tijela. U tjednu za nama u Dubrovačko-neretvanskoj županiji boravio je ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković. Obišao je radove na rivi na Kalamoti, a tom prilikom pitali smo njega, ali i dubrovačkog gradonačelnika Mata Frankovića, što je s projektom Lapadske obale. Franković kaže ne vidi tu neki veliki problem, te komunicira s predstavnicima tvrtke Laguna Trade. Nama je dao u komunikaciji s gospodinom Pašalićem, kao što su naši inženjeri već predstavili, izvođač predstavio da ničim izvođenje radova na Lapadskoj obali neće oštetiti ili narušiti infrastrukturu izgrađenu prethodnu same građevine, dakle marine Prapa. Komunikacija službena s gradskom upravom je logična, ističe pravni zastupnik Laguna Trade Ante Kačić, i to još od 2014. godine. Ne da rekonstrukcija Lapadske obale bi štetila marini, nego može jedno koristiti. Dakle, to je jasno svima i interes Lagune Trade za rekonstrukcijom i proširenjem i što god hoćete, Lapadske obale, ako ne već onda barem jednako kao i svim građanima grada Dubrovnika. Kačić kaže problem je druge vrste, te je uočen odavno i od strane projektanata Lagune Trade, ali i projektanata Lapadske obale. I projektanti su odmah ukazali na taj problem, a to je problem da je jednostavno projektom proširenja Lapadske obale se oduzima dio koncesije koji je ugovorom dodijeljen marini. I vi kad imate takvu situaciju, marina izgrađena, izdata je uredna uporabna dozvola, marina radi od, trebala je 2018. ali je nažalost tek od 7. mjeseca 2019. pa je sad COVID kriza i sad kad i može, u biti se stvaraju nekakvi dodatni problemi kojih uopće nema. Jer što može investitor drugo osim potražiti sudsku zaštitu kad do tog dogovora nije došlo? I ministar i gradonačelnik s Kalamote su poslali apele vezane za Lapadsku obalu. Još jednom pozivam i ja, ne samo gospodina Pašalića na sve, nego sve aktere, da se ovdje radi o javnom projektu, da se ovdje radi o velikim sredstvima, projektu kojeg su građani grada Dubrovnika čekali više desetljeća i zaslužili su građani grada Dubrovnika, a posebno stanovnici Lapadske obale, da se u konačnici dobije ona infrastruktura koju oni i zaslužuju. Ono što je nama bitno kao tijelu koje je osiguralo financijska sredstva i dodijelilo ih bespovratna sredstva gradu Dubrovniku, da se ta epizoda što prije završi. Mislim da je interes i grada i Republike Hrvatske da dođe do uređenja Lapadske obale, tako da u tom smislu apeliram i na sud da pokuša što prije riješiti taj problem. Kačić kaže, takve stvari se ne rade. Ali uopće meni to nije jasno što se poziva i koga se poziva. Dakle, sud je donio nekakvu odluku po našem prijedlogu radi zaštite prava na koje mi smatramo da Laguna Trade ima. I dakle, takve izjave mogu tumačiti samo kao pritisak na pravosudna tijela, odnosno na sudbenu vlast, a izvršna vlast, barem koliko je meni poznato i koliko ja poznajem Ustav, nije ovlaštena ni na koji način utjecati na sudbenu vlast. Iz tvrtke Laguna Trade ističu kako su oni otvoreni za rješavanje ovog, po njima, lako rješivog problema. Sve su tu karte otvorene, date su sve mogućnosti i rečeno je što koja strana treba ispuniti da bi se promijenila koncesija gospodinu Pašaliću za koju on uredno cijelo vrijeme plaća. A to je, čujte, imate bazen B koji je također prema uporabnoj, odnosno građevinskoj dozvoli i prema ugovoru datu koncesiju, infrastruktura do tog bazena B nije došla. Infrastrukturni problemi su definitivno nešto što sam investitor ne može riješiti. Inače je krajnji rok završetka projekta rekonstrukcije i proširenja Lapadske obale 31. prosinca 2023. Ukoliko se rok ne ispoštuje, grad Dubrovnik mogao bi izgubiti europska sredstva kojima se projekt financira.
Redovito se u izbornim razdobljima krenu spominjati pojedini projekti u Dubrovniku. Jedan od njih svakako je azil za životinje na koji se čeka godinama. O njemu je u danima za nama bilo riječi i u Saboru, u kojem je državni tajnik Ministarstva poljoprivrede jasno istaknuo kako to ministarstvo projekt azila ne planira financirati. Kao što smo već izvještavali, projektom azila za životinje aktualna gradska vlast se hvalila, najavljivala ga i itekako koristila u predizbornoj kampanji 2017. Do danas projekt nije realiziran, a neko vrijeme pokušalo ga se i baciti u zaborav, do sredine ove godine. I onda 6. svibnja iz Dubrovačke gradske uprave zanimljiv potez. Umjesto da se svijestima o azilu za životinje pričeka ili barem da se s njima onako pristojno provjeri, na sva zvona odlučili su poslati priopćenje kako je, citiramo, azil za životinje korak do realizacije. Dakle, 10 dana pred lokalne izbore ponovno su pljuštale samohvale na račun projekta koji se koristio u prošloj kampanji i nije realizirao. Krasno. A da brojni kapitalni i važni projekti znaju biti pravi mamac za one koji pokušavaju skupljati političke poene i glasove, sve češće svjedočimo, pa tako je recimo 17. lipnja Božo Petrov u Hrvatskom saboru tražio i novac za primjerice azil za životinje. Sklonište koje vam postoji, azil za životinje koji postoji na Žarkovici iznad Dubrovnika, je neregistrirano. To je inače grad gdje je sad obnaša vlast, predstavnik vaše vladajuće većine. I on bi se trebao za ovo boriti. Amandman Boža Petrova je odbijen, a evo i zašto. Sukladno Zakonu o zaštiti životinja, osnivanje skloništa za životinje u nadležnosti jedinica lokalne, odnosno područne i regionalne samouprave, koje snose i sve troškove osnivanja. Ali gospodin Majdak očito je zaboravio ili odlučio zaboraviti kako je njegov bivši šef, to jest bivši ministar poljoprivrede Tomislav Tolušić, obećavao sufinanciranje azila u Dubrovniku. Priznao je to jednom prilikom i dubrovački gradonačelnik. Kolika je vrijednost tog projekta i rekli ste tada da računate na potporu Ministarstva poljoprivrede, je li to i dalje? Pa evo, sam iznos još uvijek ne znamo dok ne dobijemo glavni projekt i troškovnike. Sa prethodnim ministrom Tolušićem sam razgovarao o tome, on je iskazao bio želju i volju da podupre navedeni projekt. Sa ministricom Vučković još uvijek nisam o tome razgovarao. Dakle, s ministricom Vučković ideja o sufinanciranju azila nije se komunicirala. Da, logično je da kad se promijeni ministar, promijeni se i svaki dogovor, pregovor i plan za projekte, ma koliko važni oni bili. Dotad azil, kažu iz grada Dubrovnika, čeka svoju građevinsku dozvolu. Po njihovim zadnjim najavama, ona bi trebala stići do 5. srpnja. Živi bili, pa vidjeli. A pelješki vinar Miho Rozić i dalje vodi bitku protiv velikog sustava. I dok izgleda da je ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković već zaboravio predizborna obećanja, Rozić poručuje kako kraj pravne bitke i dalje nije niti na vidiku. Davno obećani drugi sastanak ministra mora, prometa i infrastrukture Olega Butkovića i nezadovoljnog pelješkog vinara Miha Rozića još se uvijek nije dogodio. Možda upravo zato što se ministar u ovo postizborno vrijeme uopće ne sjeća da je sastanak dogovorio. Kraj, to je epizoda sa pelješkim vinarom Mihom Rozićem. Što je s time, obećavali ste drugi sastanak, nikad se nije održao. Nisam ja ništa obećavao. Jeste pred kamerom. Ja nisam ništa obećavao. Iako je ministar sastanak obećao pred kamerama, iako tvrdi da nije. Iako je ovako govorio još krajem travnja. Pitanje jeste li održali drugi sastanak sa pelješkim vinarom Mihom Rozićem, javno ste mu ga obećali. Bio je sastanak u ministarstvu po dogovoru i saslušali smo probleme gospodina, kako ste rekli? Miho Rozić. Miho Rozića. Sjetio se ministar ipak imena, ali je sada zaboravio održati sastanak. I dok je prije svega nekoliko tjedana Rozićima obećan dio državnog zemljišta, u zamjenu za njihovo izvlašteno i kako tvrde devastirano zemljište, ministar im umjesto zemljišta daje lijepe želje i savjete. Dajemo punu podršku gospodinu Roziću da u tim svojim nastojanjima uspije, da pokuša na nekoj drugoj lokaciji zasaditi vinograd, ali ponavljam, to je sad stvar i procedura.
Rozić poručuje kako su ga takve riječi ministra ostavile bez teksta. Mislim sigurno da je ovaj sastanak običan i dogovoren bio, tako da mislim, malo me to čudi, ali eto. Odgovornost su, kaže, prebacili na Ministarstvo poljoprivrede, s kojim još uvijek traje, kako kaže, pravna bitka. Mogu tu potvrditi da je 17.6. održan sastanak u Ministarstvu poljoprivrede i bila je, mislim, atmosfera ugodna, pogotovo s tega što je već prije godinu, dvije trebala ta nagodba biti provedena, a nije. A s obzirom na prebacivanje odgovornosti među ministarstvima, Rozić poručuje kako kraj bitke još uvijek nije niti na vidiku. Od 1. lipnja Dubrovačka zračna luka ima vlastiti COVID punkt. U javnom prostoru hvalili su se brzim antigenskim testiranjima i PCR testovima u prostoru zračne luke, ali u međuvremenu su se pojavile sve više nepotpunih i nejasnih pravila o kojima svi šute. Nadležni su na naše upite i pitanja odlučili ne odgovoriti. Od 1. lipnja u zračnoj luci Dubrovnik provodi se testiranje na koronavirus na osobni zahtjev. Cijena antigenskog testa iznosi 200 kuna, a nalaz je gotov unutar 20 minuta. Za PCR test potrebno je izdvojiti 800 kuna, a rezultati se čekaju između 8 i 30 sati. Obzirom kako je procedura u slučaju zaraze i čekanja rezultata ostala vrlo nejasna, odlučili smo potražiti odgovore od nadležnih. Direktor komercijalnih poslova Zračne luke Dubrovnik Ivan Maslač pojasnio je kako oni samo iznajmljuju površinu gdje se odvija testiranje, pa sukladno tome testiranje nije u njihovoj nadležnosti. Predsjednik upravnog vijeća tvrtke koja provodi testiranja Nikola Smolčić na naše pozive nije odgovarao. Kontaktirali smo voditeljicu marketinga Maju Tucaković, koja nam je pak odgovorila da joj pošaljemo pitanja, pa će oni odlučiti jesu li zainteresirani na njih i odgovoriti. Očito nisu bili zainteresirani jer odgovor do zaključenja ovog priloga nije stigao. Ako se na rezultate PCR testa čeka do 30 sati, putnicima je za to vrijeme let vjerojatno otišao ili pak moraju platiti još jedno noćenje. Nejasno je i ako putnici koji dolaze iz drugih zemalja i testiraju se u zračnoj luci Dubrovnik PCR testom, tih 30 sati koliko čekaju rezultate provode u samoizolaciji ili slobodno šetaju. Ipak, da ne bi bilo da baš nikakvih odgovora nema, na punktu postoji plakat prema kojem treba ispuniti obrazac kako bi se procedura ubrzala, a između ostalog piše i sljedeće. U slučaju pozitivnog antigenskog testa putnici moraju obaviti i PCR test te otići u samoizolaciju. Postoji li organizirana karantena, gdje se smješta putnik, koliko dugo i o čijem trošku, na ova pitanja odgovore nismo dobili. Veliki broj zemalja traži negativni PCR test ne stariji od 48 sati kako bi se putnici vratili u svoju zemlju. Naši turisti i ispitanici podijeljeni su mišljenja i o cijeni i o čekanju od skoro 30 sati. Cijene su preskupe. Napravili smo antigenski test jer je jeftinije. Ponovo sam se testirao i poprilično je skupo. U Americi čak ako si cijepljen imaš potvrdu, svakako se trebaš ponovno testirati. Cijene su u redu, u Americi je test $150. Testirala sam se i u Americi i ovdje cijene su preskupe, a u Americi je besplatno. Mislim da su cijene skuplje kako bi se potaknulo ljude na cijepljenje. Na brojna pitanja odgovora i dalje nema, pa se čini kako profita od testiranja ima, a sve ostalo ovisi o snalažljivosti putnika. I dalje ostajemo na temi turizma. Usprkos predizbornim pismima, najavama o ulasku u zelenu zonu i o brzom oporavku turizma, pojedine pompozno najavljivane avionske linije ove turističke sezone ipak neće sletjeti u zračnu luku Dubrovnik. Tako grad Dubrovnik i ove turističke sezone izgledno ostaje bez gostiju s najvažnijeg emitivnog tržišta. Elena Vračarić. Prvo je British Airways odgodio liniju na relaciji London-Dubrovnik do 1. srpnja, a onda je stigla i pomalo očekivana odluka britanske vlade. Britanci ostaju u lockdownu do 19. srpnja. Tako je i ove turističke sezone najvažnije emitivno tržište grada Dubrovnika pod velikim upitnikom.
nije to jedina linija koja se često spominjala u predizborno vrijeme. Aviokompanija Praguza One 21. lipnja trebala je uspostaviti redovite linije na relaciji New York-Dubrovnik i Los Angeles-Dubrovnik i dolaziti u naš grad tri puta tjedno. No izgledno je kako ove turističke sezone ni taj scenarij ipak nećemo gledati. I dok su iz turističke zajednice grada Dubrovnika poručili kako se već okreću drugim emitivnim tržištima, postavlja se pitanje hoće li i jedno od tih tržišta po brojkama noćenjima i dolascima moći zamijeniti ono britansko. Pa evo sada ne možemo to garantirati. Ono što ja mogu reći je da trenutno su Amerikanci broj jedan u Dubrovniku, na drugom mjestu su Hrvati koji su već mjesecima i cijelu prošlu godinu bili na prvome mjestu, tako da ne možemo nagađati o kakvim brojkama će biti riječ. Velika Britanija je zaista iznimno važna za dubrovačko tržište. Nadamo se da neće doći do toga da ih neko mora nadomjestiti u tolikom broju. Da bi stvar bila još apsurdnija, British Airways već je uspostavio redovnu liniju na relaciji London-Split i to 11. lipnja. I tako će, usprkos famoznim pismima dubrovačkog gradonačelnika Mata Frankovića, ove turističke sezone Dubrovačka zračna luka izgledno ostati bez letova tog britanskog avioprijevoznika, dok onu splitsku zračnu luku već sliječe i to jednom tjedno. A po svemu sudeći, grad Dubrovnik bi i ove turističke sezone mogao ostati bez 25% ukupnih noćenja i 15% ukupnih dolazaka koliko su sami britanski gosti činili u zlatnim godinama turizma. A predstoji za vidjeti hoće li se ovaj zabrinjavajući trend otkazivanja ili odgode letova i dalje nastaviti. A privatni iznajmljivači i ove su godine zbog, naravno, situacije s koronom morali sniziti cijene smještaja. Hoće li im to pomoći u popunjavanju smještajnih kapaciteta i kakva ih sezona pak očekuje, Mirni Njirić otkrila je lokalna poduzetnica Slavica Grkeš. Srpanje pred vratima, a popunjenost dubrovačkih apartmana nije na zavidnoj razini. Čini se kako će, osim luksuznih objekata, i ove sezone najviše profitirati izolirani smještaj. U Dubrovniku je 6. mjesec loš. Pretpostavljam da je to zato što su hoteli dosta spustili cijene. Vile i bolji smještaj je, ajmo reći, ok, popunjen, mada to nije ni slika kako je to bilo 2019. Evo, čula sam jutros da je na Korčulu otišao pun trajekt, da su ljudi ostali vanka i da je u Splitu isto jedan trajekt za Lastovo, da su ljudi ostali vani, tako da mislim da će ove godine dominirati otoci. Grkeš je otkrila što je jedan od najvećih problema koji muči privatne iznajmljivače. Agencije u Hrvatskoj i nakon pandemije plaćaju PDV 25% na svaku izvršenu uslugu. Ova dubrovačka poduzetnica vidi priliku u kriznoj situaciji i smatra da treba pronaći način da se zadrže gosti koji će u Dubrovačko-neretvanskoj županiji ostati barem tjedan dana. Prije bio trend da ljudi idu Dubrovnik, Mljet, Korčula, Split, Plitvice i možda Hvar i Brač usput i da svugdje stoje po 2-3 dana maksimalno. Sad nam nema toliko puno tih. Sad su stvarno rezervacije oko 5 dana, a moram reći da neki minimum. Privatni iznajmljivači svoje nade polažu u srpanj i kolovoz i zakazane letove iz Sjedinjenih Američkih Država. Cijenjeni gledatelji, stigli smo do sportskih minuta. Mi i dalje naravno pratimo nogometnu utakmicu Nagrudi gdje se i dalje nalazi novinarska ekipa Dubrovačke televizije. Davore, reci nam kakva je sad situacija i je li bilo rezultatskih promjena? Nažalost, poslaven bilo je rezultatskih promjena. U 55. minuti rezultat je već 3-0 za splitske Vile. A kao što sam i najavio, sa mnom je sad Luka Deranja, bivši igrač i predsjednik Hrvatskog nogometnog kluba Slaven Gruda, koji će nam reći ipak malo više statističkih podataka. Gospodine Deranja, evo, Hajduk vodi 3-0, da kako ovdje rezultat nije u prvom planu. Međutim, koja je ovo točna utakmica Slavena i Hajduka? Ovo je peta utakmica Slavena i Hajduka. Od 76. prvi put, evo sad, igrali su posljednji put 94. Slaven je onda nosio ime on Prevlaka, evo je
od 94. su prvi put, u stvari, iza, drugi put iza rata, odnosno peti put gostuju u nagradu i to je doživljaj za cijelu Konavle i za Grudu, pogotovo posebno povodom 100 godina kluba i zahvalio bi se ovim putem i Hajduku i svim Lukši Jakobušiću, predsjedniku Hajduka koji je dobio tu Hajduka da nam uveliča ovu proslavu 100 godina. Kako sam dobio informacije, već smo vas i snimali za dnevnik Dubrovačke televizije uoči same proslave 100 godina slavena. Bili smo kod vas doma, ugostili ste nas, najveći kolekcionar, najveći poznavatelj slavena i nekako mogu sigurno reći i najveći nogometaš. Što se tiče utakmica slavena, osim ovih prijateljskih, koliko je do danas odigrao slaven utakmica? Slaven je odigrao do danas službenih utakmica, znači prvenstvenih i kup 1278. I posljednji smo 1997 gola, evo fali 3 gola do 2000 golova. A to je ovi, to su ove službene statistike od 67. 8. sezone i do danas. Do danas, ono prije što se igralo, to je bilo većinom neslužbeno. Nekako vjerujemo, evo, 3 pogotka nedostaju Slavenu do 2000, hoće li to postići ovih preostalih 25 minuta? Teško. Čekamo novu sezonu. Volio da bude, ali teško. Čekamo svakako novu sezonu, evo vidjeli smo, ušminkali ste teren, igralište, sve oko njega. Lijepa je atmosfera ovdje. Nova uprava na čelu sa Perom Kapetanićem napravila stvarno u posljednjih godinu dana, tu su čudo napravili, stvarno čudo. Ušminkali igralište, uredili svačionice i sve ostalo, okoliš oko igrališta, stvarno im treba skinuti kapu za sve što su napravili ovih zadnjih par godina. Vidjeli smo i da postoji novi projekt što se tiče samog stadiona, naravno i svih popratnih sadržaja. Vjerujemo kako će to u nekih par ili nekoliko godina zaživjeti. Tako je. Mi imamo tu 52.000 kvadrata u ovom prostoru, što je rijetko u Dalmaciji, plus prednost je velika što je to zemlja u državnom vlasništvu. Znači, nema privatnika koji bi nešto kočili ili tražili neku oštetu za to i to je velika prilika da se tu nešto napravi. To je sad državno vlasništvo, sad bi se to trebalo prebaciti na općinu i neki natječaj napravi i tu bi se moglo velika stvar napraviti. Mogu stanu 3 igrališta i neki smještajni kapaciteti, to bi stvarno bilo izvanredno. Dolazili bi veći klubovi nego što je Hajduk, ali evo Hajduk je upravo, ako se ne varam, postigao 4. pogodak, Slaven Hajduk 0-4, nažalost. Nažalost je tako, ali to nemamo što žali za tim. Eto, Hajduk je kvaliteta. Mi smo prije, kad je Hajduk dolazio ovaj prošli puta, mi smo bili rang više, pa smo i možda pružili veći otpor. Ovo je već danas ipak malo lošije, da budem iskren, ekipa od onih prošlih ekipa što je bila prije. Uskoro će nova sezona, svakako sretno i vama u ovom lijepom, u lijepoj obljetnici. Nadamo se lijepim rezultatima Slavena u idućoj sezoni. Hvala vam lijepa što ste me pozvali u ime moje i u ime uprave Slavena i svih ljudi iz Grude. Hvala vam još jedan put. Hvala vam. Evo toliko, Zgrude svakako donosimo više u ponedjeljak također u dnevniku Dubrovačka televizija od 18 sati. Zaključit ću, dakle, Slaven Hajduk, trenutačni rezultat 0-4. Hvala ti, Davore, na ovom iscrpnom izvještaju i naravno na tvom gostu. Nastavljamo dalje. Hrvatska nogometna reprezentacija ni u drugom kolu grupe D europskog prvenstva nije uspjela doći do pobjede. Protiv Češke tek 1-1 za prvi bod na europskoj smotri. Naše kamere bile su u Uvali Lapad gdje su zabilježile atmosferu i dojmove navijača poslije utakmice. Nakon minimalnog poraza od Engleske svi su očekivali pobjedu protiv Češke. Međutim, još je jednom Hrvatska pokazala blijedu igru, te je nakon vodstva Češke u 47. minuti Ivan Perišić pogodio za 1-1, što se kasnije pokazalo i konačnim rezultatom. Navijači razočarani te ističu. Mislim da moramo puno bolje od ovoga. Sad, protiv Škota, morat ćemo preuzeti rizik. Možemo i moramo puno bolje. Ne možemo biti zadovoljni nikako, moramo provjeriti u napadu, moramo stisnuti protiv Škota, inače ne znam kako ćemo.
Svi su složni kako je Hrvatska mogla i trebala puno bolje. Međutim, nakon lošeg prvog poluvremena pokazali su Vatreni nešto bolju igru, ali nedovoljno za veliki preokret. Drugo poluvrijeme mogu biti zadovoljan, ali prvo ne. Prvo nikako, zašto prvo su igrali, nikako su igrali u biti. Onaj drugo poluvrijeme su koristili vezni, zašto imamo, ja mislim, top 3 vez, onaj, najbolje na svijetu i koristili su, onda smo počeli prilike. Nismo samo igrali za strane i ovo zabacivanje koje nikako ne ide bez Petkovića, ali drugo poluvrijeme, eto, bolje, zabili smo gol. Na, mislim da je moglo puno bolje ovoga, ali evo, tako je kako je. Nadam se da ćemo u sljedećoj utakmici to puno bolje odigrati i da će biti puno bolje. Evo. A jesi li ti zadovoljan? Da. Ko ti je najdraži igrač? Ronaldo. A od Hrvatske, od hrvatskih igrača? Je li možda Modrić? Može, Modrić. Za utakmicu protiv Škotske navijači uvjereni u pobjedu. Hrvatska nije ono sad ono, a Hrvati nemaju pojma. Hrvatska je velika momčad. Vrijedi skoro 400 milijuna eura. Ima da pokazuju i misle da pobjedu. Tako to treba. Nadam se protiv Škoti da ćemo pobijediti 2-3 komada i tako da prolazimo. U oči trećeg kola Češka i Engleska imaju po 4, dok su Hrvatska i Škotska osvojile tek 1 bod. U utorak će se doznati rasplet skupine kada igraju Češka i Engleska i Hrvatska i Škotska od 21 sat. Vrijeme i dalje sunčano, s temperaturama zraka oko 30 Celzijevih stupnjeva. Većinom sunčano, povremeno s umjerenom naoblakom. Popodne su u unutrašnjosti mogući rijetki lokalni pljuskovi, uglavnom u gorskim područjima. Vjetar na kopnu većinom slab, na Jadranu ponegdje umjeren jugozapadni i zapadni. Najniža jutarnja temperatura od 14 do 19, na Jadranu od 20 do 24, najviša između 30 i 35 stupnjeva Celzijevih. Nedjelja će u našoj županiji biti sunčana i vruća. Najviše temperature očekuju se na neretvanskom području, gdje bi mogle dosegnuti 33 stupnja Celzijeva. Tek prolazna naoblaka očekuje se u ranim jutarnjim satima na otocima. U moru su 22 stupnja Celzijeva. U gradu slične vremenske prilike bit će sunčano i vruće. Najniža dnevna temperatura 25, najviša i do 29 stupnjeva Celzijevih. Vjetar slab istočni, prema kraju dana zapadni. Početak sljedećeg tjedna također donosi toplo i sunčano vrijeme. Kalendarski početak ljeta obilježit će očekivano rast temperatura, kako tijekom dana, tako i u jutarnjim satima. U većem dijelu zemlje biometeorološke prilike će biti još razmjerno povoljne. U središnjoj Hrvatskoj i na području sjevernog Jadrana postojat će umjerena opasnost od toplinskog vala koji može djelovati na zdravlje, osobito kod bolesnika koji boluju od krvožilnih bolesti. Stoga se na navedenim područjima preporučuje izbjegavanje suvišnih napora, osobito u najtoplijem dijelu dana, lagana prehrana i uzimanje dovoljno tekućine. Tijekom boravka na otvorenom potrebna je zaštita od štetnog UV zračenja. I stigli smo do kraja. Hvala vam na pažnji, cijenjeni gledatelji. Pratili ste središnju informativnu emisiju Dnevnik. Ugodan vam nastavak vikenda uz program Dubrovačke televizije.